Ali 4. svibnja s cijelim svijetom trčat ćemo za one koje ne mogu. Diljem svijeta stotine tisuća ljudi trčat će u isto vrijeme. Pridruži mi se i ti. Učinimo ozljede lečne moždine izlječivima. Prijavi se na wingsforlifeworldrun.com. Za utrku je do sada prijavljeno preko 1500 ljudi. Hrvatska može biti zemlja s najvećim brojem prijava. Prijavite se do 20. travnja. Ove nedjelje na Uskrsu pohodila Jelena Roska. Pretprodaja ulaznica u klubu. Ove nedjelje najbolji provod u gradu. Na poljudu Klub Vanila i Jelena Roska. U Splitu se opet nosi loto. Sportaši, profesionalci i rekreativci za igranje loto u odličnim cijenama. Izaberite program Converse, New Balance, nasuprot muslimanke prodavaonica Sportsu, Zumovskog rata 52 021 382 816. Radno vrijeme od 9 do 13 i od 17 do 20 sati. Joke, evo krenule bikijade. Šestanovcu 21. travnja, na uskrsni ponedjeljak, u podne i po, svi na Ligu prvaka. U borbi bikova, epski sudar 30 najjačih bikova Dalmacije. Posebna atrakcija, domaćinski derbi nadaleko poznatih šampiona, Bizona i Medonje. Šlag na kraju, borba za titulu šampiona Hrvatske, Mussolini protiv Šarova. U programu izlog pakovnja,